Evo, snimamo. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam. Za oni koji me ne poznaju, ja sam Magdalena Živković, psihologinja po struci. Godinama već u mirovini sam radila u odgojnom zavodu, tako da sam nešto ranije otišla u mirovinu. I otkad sam u mirovini, ja bih rekla, skoro pa strastveno se bavim mindfulnessom, iako kad je mindfulness u pitanju nema strasti. Ali doista je to ovako jedno područje koje je mene okupiralo i u koje sam zapravo uronila baš ono vrijeme kad sam otišla u mirovinu i kad je za mene bio jedan ovako zahtjevan period u životu i počela sam to istraživati, sama vježbati, onda se educirati, počela podučavati druge i doista nije previše reći da je to jedan opće prihvaćen i potvrđen mentalni trening za jačanje psihološke otpornosti. I ono što je nekakva moja želja, da prenoseći ovo demistificiramo svu tu priču o meditaciji, o mentalnom treningu, o radu na sebi, da se naprosto prepozna koliko je tu na dohvat ruke i koliko zapravo mi svi imamo puno više resursa za sebi pomoći kad je teško nego što nam se nekad na prvi pogled čini. Kako se to, cijela priča je zapravo o nečemu što se odvija u našoj glavi. Ja bih vas zamolila da napravimo jednu kratku vježbu, da 1 minutu samo šutimo i naprosto vidite što će se sve događati u glavi u 1 minuti u kojoj nemate nekakav poseban zadatak. Samo sjedimo i šutimo. Evo, minuta je krenula. Šta nam je sve prolazilo kroz glavu? Ja ću zamoliti našu predsjednicu da uvodnu riječ, jer sam ja to naprosto u žaru zaboravila. Može, Sanja. Ja mislim da mi je kroz glavu prošlo puno više od pitanja. Šta sam sve danas napravila, jesam naložila ovako, koje došli do škole, šta oni sad rade, da bi se ovako obrazila, što će mi sve kao reći, sam propala samo tični stik, da je bilo da bi se ovako čega je bilo da ti drugo da će, jel sve kako dobro, da sam se vidi dobro praktiku i smo dunja i dunja i što je pitala. Hvala ti. Jel vam ovo neobično? Jel vam ovo neobično? Da. Jel da? I to je toliko uobičajeno da kad mozak nema neki zadatak koji se skoncentriramo, počne ta priča. Ko ludi konj. Sad vamo, sad tamo, sad gore, sad jučer, sad prekjučer, ali ako smo pod stresom i ako smo u brizi, onda pogotovo. I to se naprosto događa i to je normalno. Mindfulness kao mentalni trening, kao vježba, se malo približava tom šašavom konju u našoj glavi na jedan blagi i nježan način. Ja sam jučer pitala
ko u publici, ja sam danas presretna da imamo ovako skoro pa punu dvoranu, to je onako baš motivirajuće. Ima li neko među vama ko nije čuo za riječ mindfulness, koji zapravo ne zna šta je to? Svi ste čuli, svi imate neku ideju, odlično. Dakle, to je namjerno obraćanje pažnje na sadašnje iskustvo. Točka, ništa više. Ali na poseban način. Blago i nježno i podržavajuće prema tebi. To je ključno. Dakle, namjera, svjesna namjera, volja. Drugo, održavanje pažnje tamo gdje ja hoću, a ne tamo gdje mi konj odvuče. I treće, taj stav, taj odnos prema tome koji je blag, koji je podržavajući. I u tom dijelu stava i odnosa je cijelo jedno područje samo suosjećanja i suosjećanja kao vještine koja se uči i koja silno pomaže u životu. Obraćanje pažnje je zapravo koreflektor koji onda osjetli detalje iskustva. A naše iskustvo čine tjelesni osjeti, čine misli, ova priča koju nam je Sanja ovako dočarala, a koja je zapravo kod svih nas ista. Mislim, onako detalji su drugčiji, neko ima djecu, neko nema djecu, neko ima svekrvu, neko nema sve. Ali zapravo neki dnevni događaji su to. Emocije, koje su onako pojednostavljeno rečeno jedna kombinacija onoga što nosimo u tijelu, jer emocije jesu u tijelu, mi njih osjećamo u tijelu, i kombinacija misli koje te emocije izazivaju. To je zapravo povratna sprega. Ono što mislim će izazvati neku emociju, a onako kako se osjećam, to će potaknuti sasvim određene misli. I nekakvi porivi za ponašanje. Istraživanja pokazuju da ova vrsta vježbanja zapravo naš mozak utiskuje jedan sasvim posebno iskustvo koje djeluje blagotvorno i koje mozak mijenja, jer mozak je, ovdje sam napisala, neuroplastičnost, mozak je takav da se mijenja cijeli život. Naše iskustvo oblikuje te moždane veze na način da se neke sinapse učvrste, neke koje ne koristimo se razmontiraju. I neki, ono što, kad smo mi išli u školu, vjerojatno kad Kristina i Sanja, kod njih više nije bilo tako, nas su učili, neuroni u mozgu ne rastu. Sada se zna da rastu. Dakle, ta nekakva mogućnost rada na sebi je daleko veća i ona neka stara poslovica, stari konj se ne potkiva, ne drži više vodu. Puno je lakše kad si mlad, ali cijeli život se može učiti, rasti, mijenjati. Kako god možemo stjecati nove vještine, u smislu nekih vještina motoričkih, tako možemo stjecati i vještine koje se odnose na mentalno zdravlje i mentalnu higijenu. I sad kako se vježba? Ima li neko iskustva u vježbanju mindfulnessa, barem sporadičnih nekakvih ideja? Vrlo jednostavno, kao koncept je jednostavno, a kad kreneš izvoditi, onda tek vidiš da to nije tako jednostavno. Dakle, doneseš odluku da ćeš sada usmjeriti pozornost na nešto što je dio tvog iskustva. Na početku se držimo tjelesnih osjeta, jer je njih vrlo lako osvijestiti. Nije lako održavati pažnju jer mozak, ovaj počne ovako luta, ali probajte sada sjesti tako da vam bude udobno. Obično je to tako da su leđa uspravna, noge razdvojene i samo osvijestite taj položaj tijela i pažnju usmjerite na stopala. I doticaj nogu, tabana, sa obućom, sa tlom. I održavajte pažnju na tome najbolje što možete. Pažnju možete usmjeriti na doticaj pedara i stražnice sa stolicom.
i osvijestiti kako vas stolica čvrsto drži, kako vi ništa ne morate raditi. Jednostavno jeste tu i sjedite. Svjesni tog iskustva sjedenja, svjesni tog doticaja tijela sa stolicom. I dok tako održavate pažnju na tom osjetu, vrlo brzo se dogodi da um odluta. Ili vam se to dogodilo dok ja to pričam. Pojavi se neka priča. Ako su to prva iskustva, onako šta je sad to, šta ovo sad radi? Ja se sjećam tih svojih prvih iskustava, ja sam to krenula sama, samo sebi sam bila blesava, mislim šta ja to radim? I to je to su interpretacije, to je ono, u ovom sustavu učenja se to zove autopilot. Naš mozak odmah počne stvarati priču, hoće neki smisao. Ovo nas uči zapravo u jedan drugačiji način funkcioniranja i ja to volim zvati predah. Kad samo jesi, kad si u svojim osjetima i u tom trenutku dok jesi u osjetima, kako god to bilo kratko, u tom trenutku si izašao iz priče. A istraživanja pokazuju da je zapravo na tjelesnoj razini to ogromno razlika. Na sasvim drugačiji način se aktivira mozak i jako se to reflektira u tijelu. Jer kad se kaže mozak, to kaže jedan od autora koji sam ja tu donijela, jer ovo cijelo predavanje je zapravo zamišljeno kao putovanje kroz knjige koje sam ja našla u ovoj knjižnici o ovoj temi. Kaže, kad ja kažem mozak, onda mislim na cijelo tijelo. Jer doista je sve sa svime povezano, mi smo cijelina. I dakle, držim pažnju na osjetu, odluta, sve što trebam napraviti je to osvijestiti. I to je taj trenutak pune svjesnosti ili mindfulnessa. Da sam ja to osvijestila i onda vratim tamo gdje ja hoću. Sad su to bile, ajmo reći, osjet u tabanom. I održavam najbolje što mogu. I opet onda. I ja opet vratim. I tako 55 miliona, milijardi puta. I tako treniram strpljenje. I tako treniram taj blagi odnos prema sebi i tako treniram ustrajnost. I ako nekakvi mitovi o tome da ova vrsta vježbanja će isprazniti mozak, da ćeš uvijek biti relaksiran, da je to neko posebno stanje, nije. Ponekad je to tako zamorno i tako dosadno da odustaneš. Ne mogu. Međutim, postoji jedan cijeli set vježbi. Postoji mindfulness u pokretu, postoji mindfulness u hodu, gdje ti zapravo prilagođavaš vježbu nekakvom svom stanju. Nekad je teško sjediti ili disati ili osvijestiti dodir tavana sa tlom. Ali recimo u hodu, ako odeš u šetnju i osvijestiš kako su te priče odvele, pa onda i sve si više živčan od te svoje priče, jer priča jest teška. Dakle, ovo nije negiranje neugodnih emocija, ovo nije negiranje da su neke situacije doista teške. Ovo je samo osnaživanje da s tim možeš biti na jedan drugačiji način. Osjetiš da si u priči, postoji vježba koja se zove puna svjesnost u hodu. Vraćaš se na taban. I ono što, kad radimo to kroz tečajeve, ono što mi ljudi često kažu je zapravo nevjerojatno, što sam usmjerila pažnju na dole. Već to je donijelo neko puštanje u tijelu i to i doista jest tako, jer se cijela stvar onako snizuje i spuhuje. Dakle, vježbamo tako. Odlučim gdje će biti moja pažnja, održavam najbolje što mogu, kada odluta, ja to opet vratim, vježbam 3 minute, 5 minuta, 10 minuta, kako kad mogu. Postoje formalne i neformalne vježbe. Za formalno uzmeš neko vrijeme, neki prostor gdje imaš mir. Za neformalne, u svemu što radiš, ti zapravo možeš izaći iz svojih priča, iz onoga što se ovdje zove radni način, dakle da nešto moram postići, nešto napraviti i ući u samo to da jesam. Kad kuham,
mirisati se, da ja ne osjetim mirise, pa mi je to onako nedostižno. Ali recimo pretpostavljam kad se kuha, koji je to dijapazon mirisa. Samo biti u tome. Ja volim pogledati boje kad već ne osjetim mirise. Osvijestiti položaj tijela, osvijestiti ruku kad nešto radim. Dakle, zapravo sve što vas mindfulness traži je malo ustrajnosti i povjerenja da je to što radim ima nekog smisla, ima nekog dobrog efekta. Ja sam ovako imala tih sumnji i to su sve zapravo redovne teškoće koje se javljaju, ali mi je motiv bio, mislim, ako to stvarno tako dobro djeluje na mozak, onda tu nešto ima. Ako ti svi silni pametni ljudi to kažu, onda tu nešto ima. I to mi je zapravo bio glavni motiv. Internet znanosti i prakse za ovu vrstu vježbanja je ogroman. Tamo negdje do 2000 praktički nije bilo istraživanja vezano za ovu temu, a onda pogledajte vi, eksponencijalno to raste. Ovo je jedna stranica koja prati ta istraživanja i svake godine ažurira podatke. Ovo je sad zadnje za 2020, uskoro ćemo znati za 2021. Dakle, znanost se u ovo uplela potpuno i sve više zapravo ozbiljnih sveučilišta, fakulteta, sad i kod nas, ja sam pripremajući se za ovo našla sve više i više diplomskih radova vezani za ovo što me baš veseli. Koje su dobrobiti? Istraživali su efekte na mozak, na to subjektivno osjećanje ljudi, ne samo kod ljudi iskusnih nekih meditanata. Dakle, meditacija je ovo. Stanem, usmjerim pažnju, ona odluta, ja je vratim i vježbam biti blaga prema sebi. Dakle, ništa mistično. Ali ljudi koji su prošli 8-tjedne programe, koji uključuju u sebi ovu vrstu vježbanja, ono što ja sam sažela malo te rezultate, manje je brujanja misli. Dakle, kad ovako pusti mozak na pašu, manje je te hektike u glavi. I ljudi su manje opterećeni sa zamišljenim brigama i onim što je bilo, nekako se lakše usredotočeno ovdje i sada. Mijelinske ovojnice oko neurona ojačaju, što znači da je održavanje pažnje bolje, što je taj trening pažnje u ovom dijelu je zapravo ogromna dobit. Aktivnija su i zadebljena područja mozga zadužena za učenje i kontrolu emocija. Daniel Siegel, kojeg ću kasnije spomenuti, ima jedan prekrasan model mozga koji nosiš sa sobom u ruci. Ovo je leđna moždina, ovo je moždano deblo, ovo je limbički sustav gdje su emocije, ajmo tako reći, mislim i učenje, ali za nas je dovoljno, ovo tu je stari dio mozga. To je ono gdje autopilot, tu su gdje idu naši impulsi. Ovo je kora velikog mozga, ovo tu odmah iza čela je prefrontalni korteks. Tu je naša volja, tu je naša svjesnost, naša savjest. Te one najfinije funkcije zapravo koje imaju samo ljudi. I vježbanjem, ovim vježbanjem jačamo ovo. Tu se osnažuju sinapse. I ovo ovdje se zove amigdala, djecu uče, kad ih uče ovome, ovo ti je tvoja amigdala i onda kad pošize, nisi to ti, to je strašno važno da se ne ide na oso. Ti se sad tako osjećaš, nisi ti zločest, sad si ti samo tako osjećaš, ovo šizi, a kad ovo šizi, ovo ode u zrak. Ali to znamo iz iskustva, kad si razjaren, bijesan, mislim, niš pametno ne čuje. I bake kažu prespavaj. A ovo je zapravo trening toga. Dahneš, uzmeš pauzu, predah. Istinski predah, prekopčaš se, ovo se umiri. Kad se ovo umiri, ovo se vrati nazad i ti već imaš drugu ideju šta dalje. U to je zapravo poanta ove vrste vježbanja, što onome što je tvoje životno iskustvo prilaziš na jedan drugačiji način, bitno drugačiji način. Smanjena anksioznost i općenito stres, ja volim reći, to ti donese nekakvu sabranost. Naravno da ima dana kad si loše, naravno da ima dana kad ne možeš spavati, sve se to događa. Ali nekako se s tim nosiš sabranije.
i brže prođe. I ono što sam ja osobno kod sebe primijetila, manja je taj tjelesni odgovor. Kao da ovo ostane zahakano i onda kad emocije prorade. Bolje je održavanje pažnje, bolja je regulacija emocija, jer ovo je sve skupa regulacija emocija. Moći biti s neugodom, to je ovo što vas ova vrsta vježbanja nauči. I povećani osjećaj dobrog raspoloženja. Možda postoji nekakav mit o tome da ljudi koji se time bave su onako. Ne, zapravo su tu, sada, uživaju i puni se humora i dobre volje. Jednom sam čula od jednog iskusnog čovjeka koji se ove bavi, kaže, ništa ne shvaćaš osobno, dugo mi nije bilo jasno šta to znači. A to znači upravo to da možeš pogledati u svoje iskustvo iz jedne distance. Sve je važno i ništa nije važno. Sve će proći i sa svim možeš izaći na kraj. Kako je to sve skupa krenulo? Ovaj čovjek, Jon Kabat-Zinn, je 80. godine došao u kontakt sa Vipassana meditacijom iz tradicije budizma, to je meditacija uvida. I cijela stvar je krenula od tuda, iz tog iskustva. Međutim, ono što je on genijalno po meni skužio je moći promatrati svoju, to nije stvar budizma, to je stvar zapravo ljudskih kapaciteta, naših resursa i to može svaki čovjek na bilo kojem dijelu zemaljske kugle. I onda je osnovao u bolnici na sveučilištu Massachusetts kliniku za stres i rekao, dajte mi sve one kojima medicina više ne može pomoći, koji su toliko bolesni da ste im rekli snalazi se kako znaš. I napravio 8-tjedni program koji je nazvao Mindfulness-Based Stress Reduction, smanjenje stresa punom svjesnošću. I ljude je učio ovo što sam vam ja pričala. Mislim, mene i dalje bole leđa. Ja i dalje umiram od straha šta će sa mnom biti zbog karcinoma koji je metastazirao. Ja i dalje imam užasnih srčanih problema. Nekako sam bolje. Upravo radi tog promijenjenog odnosa, upravo radi te neke širine koje vam svjesnost da. Jer ono što Kabat-Zinn, ja to volim citirati, kaže, tvoju svjesnost ne boli, ona je samo svjesna. Dakle, mi upravo zbog ovog dijela mozga imamo tu sposobnost da uđemo u to stanje u kojem nismo samo svoja muka, nego smo puno više od toga. I onda su 10 godina kasnije ova trojica kliničkih psihologa, William Tisdale i Siegel, dobili zadatak da osmisle program kognitivne terapije, koja je tada bila zlatni standard za tretman depresija, koji će primijeniti sa ljudima kada su u remisiji, kada im je dobro. I kad su došli u doticaj sa Kabat-Zinnom, skužili su zapravo da ova vrsta treninga nevjerojatno može dobro pomoći ljudima koji su u depresiji, jer se do tada znalo da je depresija nešto što se vraća. I kada su dobro, da ih se može naučiti vještinama u kojima će znati prepoznati te svoje ruminacije, dakle to prežvakavanje neke svoje muke. Znači uhvatiti emociju prije nego to ona odvuče dole i nekako se vještije nositi s njom i onda je recidiva prave depresije manje. Jer te neke oscilacije raspoloženja, to svi doživljavamo. Svi smo nekad loše, ali nismo svi depresivni. I onda su o tom napisali knjigu, predstavit ćemo je jer je prevedena i ima je naša knjižnica. I onda su iz ta dva programa naprosto eksplodirali programi koji u radu s ljudima imaju ovu vrstu vježbanja. U vrtićima, u školama, u zatvorima, gdje god su ljudi, može ih se naučiti. Kad se ja jednom predstavljala na konferenciji u Osijeku, mi smo išli s naslovom Mindfulness nova pismenost za zdravije življenje. A onda je moj muž rekao, ma daj, to je pretencijozno, kaže, Barica nije, jel da nije? Ja što više pričao, to čini mi se da nije. To je naprosto vještina koju može svako od nas učiti, a zamislite da su nas učili od djetinjstva. Ja sam jučer slušala kolege iz društva u Hrvatskoj za 5 na temu mentalnog zdravlja i spominju ovo. Dakle, sad sve više postoje preventivni programi koji uključuju ovo.
I sad ću ja vas zapravo prošetati kroz cijelu ovu priču, pokazat ću vam knjige koje sve možete naći u ovoj knjižnici. Prva je ova Full Catastrophe Living, da ljudi ovdje vide na slajdu. Full Catastrophe Living je original, prevedena je kao živjeti punim plućima. Zašto je Kabat-Zinn izabrao ovakav naslov? Pošao od ideje da je zapravo svaki život katastrofa. Ali na koji način on prilazi katastrofi? Kaže, nije lako pronaći riječ ili izričaj koji bi mogao obuhvatiti širok opseg životnih iskustava koje nam uzrokuju nemir i patnju, te koja u nama bude obuhvatni osjećaj straha, nesigurnosti i gubitka nadzora. Stanja kroz koja smo svi prošli. I pokušavajući opisati taj vid ljudskog stanja s kojim se pacijenti klinike za stres i zapravo većina ljudi kad tad moraju pomiriti jer na neki način nadrasti, neprestano mi se u sjećanje vraća dijalog iz filma Grg Zorba. Onaj mladi njegov prijatelj njega priupita, Zorba, jesi li ti kad bio oženjen? Što Zorba odgovara, naravno, muško sam, bio sam oženjen, žena, kuća, djeca, sve to skupa prava katastrofa. Ali on to ne izgovara kao tužanku. Niti te riječi znače da su brak i djeca katastrofa. Zorbin odgovor obuhvaća vrhunsko poštovanje prema bogatstvu života i neminovnosti svih životnih dvojbi, tuga i tragedija. I to je zapravo ta neka promjena paradigme u odnosu prema onom što je u životu teško. I ova knjiga u prvom dijelu je zapravo potpun prikaz programa Mindfulness Based Stress Reduction sa prikazanim vježbama. Ona uza se nema audio snimke. Dakle, uvodi vas u to kako se može vježbati iz tjedna u tjedan, daje onako prijedloge kako da si to složite. I tu Kabat-Zinn govori o tim nekakvim temeljnim stavovima koje njegujete i kad sam ja počela to vježbati, ti temeljni stavovi su mi bili onako nejasni, više ko neka ideja. I kad ja podučavam punu svjesnost, onda je kažem na kraju. Zato jer nakon što 8 tjedana ovo učite i vježbate, onda naprosto vam se to neko znanje, šta znači ne prosuđivati, šta znači prihvatiti, šta znači priznati kad je u pitanju vlastito iskustvo, šta znači, što je to u početnika, šta znači istraživati i nešto kao prvi put imaš to iskustvo i puno ti je jasno. U drugom dijelu on objašnjava u čemu je suština nove paradigme tog drugačijeg odnosa, tog prihvaćanja muke, ali ne kao u smislu apatije, nego priznavanja i njegovanja prijateljskog odnosa prema tome. Onda govori o stresu, šta je stres i kako ovo vježbanje pomaže stresu i na kraju gdje se sve to može primijeniti. To je ova knjiga. Druga knjiga koju možete naći je Gdje god da kreneš, već si tamo, isto od Kabat-Zinna. I to je zapravo niz vježbi koje su onako malo i promišljanje, a i malo ideje kako vježbati. I ova knjiga je zapravo nešto čemu se vraćaš nakon što si naučio i osjetio šta ovo je. Kaže, najbolji način za zadržavanje trenutka je pokloniti mu pažnju. Tako uzgajamo sveobuhvatnu svjesnost. Problem sa prevođenjem, jer se tu prevodilo malo tu, malo tamo, je što se mindfulness prevodi na mnogo različitih načina. U ovoj knjizi Full Catastrophe Living, mindfulness je svjesnost. U ovoj knjizi je mindfulness sveobuhvatna svjesnost, tako da je malo zbrka u prijevodu dok se to ne ustabili u jeziku. Tu naviku svoga uma da bježi iz sadašnjeg trenutka lako možete promatrati i sami. Pokušajte svoju pažnju, makar na kratko vrijeme, zadržati na bilo kojem predmetu. Stalno se morate podsjećati kako njegovati punu svjesnost.
Dakle, ja to najčešće zovem puna svjesnost. Dakle, ja to volim reći, sjeti se da se sjetiš. Sjeti se da se sjetiš. I to mic po mic, na što vježbaš, to postane neka tvoja nova mentalna navika i doista se dogodi taj jedan pomak koji prepoznaješ kao, ja to najviše volim zvati kao sabranost. Sad mi pada na pamet jedan stih, nisam ti uspjela ni reći, koji smo dobili od jednog haiku pjesnika i zapravo je nevjerovatno kako se taj mindfulness, ta puna svjesnost može prepoznati bilo gdje. Poslušajte ovaj stih. S ovim divnim jutrom izmjenjujem dah po dah. To je došlo danas popodne. Čovjek koji piše haiku, a ne znam da li zna za mindfulness. Sljedeća knjiga koju isto možete naći u ovoj knjižnici, ja sam zapravo bila začuđena koliko toga ima. Očekivala sam puno manje, ali Kognitivna terapija u tretmanu depresije. To je knjiga koju su napisali ona trojica kao priručnik za stručnjake. Vrlo detaljan opis kako primjenjivati ovu vrstu terapije u radu s ljudima. U prvom dijelu je prikaz depresije, vrlo detaljno objašnjenje kako se sada gleda na depresiju i zašto ovaj mentalni trening može toliko pomoći. Usput rečeno, u Engleskoj, ako imaš dijagnozu kliničke depresije, uz antidepresive dobiješ i ovaj program na recept. Plaća socijalno. Knjiga vrlo je iscrpna, mislim, ljudi je koriste onako kao priručnik koji uz tebe ide sa puno detalja, kako se to radi, kako se vode razgovori, kako se razlistava malo po malo iskustvo, daje zaista ono što se u nama događa. Mi vrlo brzo krenemo u priče i u objašnjavanje. Kad podučavaš punu svjesnost, onda te zanima kako, što i onda ljudi počinju doista prepoznavati razliku između ovog što se zove direktno iskustvo, tjelesno, i onoga što se zove konceptualno iskustvo, naša priča, naše tumačenje o tome. I prikaz toga kako se to sve može primijeniti u kliničkoj praksi. I onda su njih četvorica, pioniri u svemu ovome, napisali knjigu Mindful Way through Depression. Preveli smo je kao Mindfulness u suočavanju s depresijom, jučer smo je prikazali. Dakle, to je knjiga koja je pisana za laike i oni su je, ne znam da li sad praksa, ali su je poklanjali ljudima koji su prošli tečaj i onda te zapravo vodi kroz svih 8 tjedana i razgovara s tobom i o tome šta ti se sve događa kad si depresivan i kako sve možeš koristiti ovu knjigu i vježbati dalje sam. Jer zapravo kad ljudi prođu 8 tjedni tečaj, neko moje iskustvo je da u kontaktu sa čovjekom i moći razgovarati o svom iskustvu je nekakav najbolji početak, a poslije toga da zaista možeš sam. I trebaš sam. Jer to onda uđe u nekakvu tvoju svakodnevicu i tečaj završava uvijek tako kako to sve skupa u svoju svakodnevicu i svako to na drugačiji način. Dakle, knjiga i počinje ovako da kaže depresija boli. Ona je noćna sablas koja krade vašu radost, nemirni koji vam krade san, dnevni demon koji samo vi vidite, tama koju samo vi poznajete. I onda je sve ružno i onda je sve besmisleno i onda krenu ruminacije i začaran krug
I ono što tu posebno opisuju kako kad su ljudi, i zapravo ne moraš biti ni klinički depresivan da bi ti ovo pomoglo. Dosta da si u nekom intenzivnom stresnom razdoblju, pred ogromnim problemima, i kad te preuzmu te teške emocije, šta se onda događa? Te teške emocije, zbog toga što je sve povezano, su zapravo ko neki kontekst unutar kojeg ide određena priča. I svako od nas, kad ovo počne vježbati, tako jasno prepozna te svoje obrazce i kakve priče to priča. I onda ti ta priča praktički uđe u te emocije i onda si ti još gore i gore. I onda ono što ruminacije jesu i ta naša dumanja, zapravo ja počnem mozgati šta se moram napraviti da budem bolje. A kad uđeš u taj radni način, onda taj kad je u radnom načinu stalno promatra koja je razlika između ono gdje jesi i ono gdje hoćeš biti. Ovo sam već. Ti si sve gore i gore. I praktički uđeš u taj začarani krug. Ova vrst vježbanja je zapravo blago i to je strašno važno, taj stav blagosti i dopuštanja da stvari jesu takve kakve jesu, da nekad ti je dobro, nekad ti je loše, nekad ti se čini da ti baš ovo pomože, nekad ti sve to pobacao. I svaki put ako se sjetiš da je to sve ok, da je to normalni dio ljudskog iskustva i funkcioniranja uma u nevolji, učite kako da tome priđeš na taj suosjećajan način, kako da istražuješ, kako da počneš promatrati emocije kroz tijelo i priče koje si pričaš, jer tada razmontiraš tu neku ogromnu gromadu muke, razmontiraš, te tu steže, te tu boli, jer si sav onako nemoćao, ne da ti se ruku dignuti. A misli, zato treba malo vremena i ustrajnosti u vježbanju, doista počneš promatrati kao događaj u umu. Nas naše priče preuzmu. I kad smo u njima, one su istina. Ako sam u financijskim dugovima i ne znam kako ću otplatiti kredit, ja sam samo u tome. A ako naučim se odvojiti od toga i ući u tijelo i misli, promatrati kao misli, ja tada kao proširim prostor srcobrige. Ne znači da nije teško biti u problemu i ne imati za ratu kredita, ali si sabraniji. I onda se dogodi da iz neke vlastite mudrosti u svojoj životnoj situaciji iznađeš neko rješenje. Neki ljudi se pogube, a neko drugi će reći, pa šta mu je, pa nije to, ne znam šta. A to je zapravo sve stvar našeg tumačenja. Mindfulness nas zapravo uči da proširimo te granice onoga što možemo i s čim se možemo nositi. I knjiga nas vodi tako, kroz osvješćivanje osjeta, kroz osvješćivanje emocija, osvješćivanje misli. Ima jedna vježba iz ove knjige, zove se unutarnji barometar. Ona je baš onako tipična za ljude koji su skloni upadanju u ta snižena raspoloženja. Da nakon što si malo naučio osvijestiti disanje, osvijestiti tjelesne osjete, osjetiš kako se sad osjećaš. I svi mi imamo taj barometar u smislu da nam je odmah jasno da to ugodno, neugodno i neugodno. I ako osvjestim da je neugodno, naprosto znati da može ta neugoda biti kao neka, kako reći, kao kišni dan u kojem sve izgleda ružnije nego kad je sunčani dan. I ako imam tu misao, ona je kao neki zaštitnik. Samo osvjestim, sad sam sniženog raspoloženja. Jer onaj čas kad jer sam i ja koja jesam sniženog raspoloženja, ali ja koja znam da sam. I onda se stvori taj osjećaj sabranosti da ja to mogu. Nisam samo ta muka. To je ova knjiga. Sad... Da. Sad ima jedna knjiga koja je prilagođena
zapravo koja se ne usmjerava toliko na depresiju. Napisao je sam Mark Williams, napisao je, nazvao meditacija, praktičan vodič za pronalaženje unutarnjeg mira u grozničavom svijetu. Isto je trening od 8 tjedana, ona ima i zvučne zapise s knjigu Ide CD. I ona vas zapravo uči sve to. Samo na jedan način koji je prilagođen ljudima koji žive brzo, koji imaju puno obaveza. Ova dva klasična programa, Mindfulness Based Stress Reduction i Cognitive Therapy, traže od ljudi 45 minuta vježbanja dnevno. To je teško. Svaki dan sjesti i raditi vježbe 40 minuta. Vježbe ovdje su kraće. I ova knjiga, recimo prva 3 poglavlja vas uvodi u te temeljne koncepte o kojima sam vam ja sad govorila. Što je to radni način funkcioniranja, što je to način bivanja, kako se prekapčati i kako se promjenom odnosa prema vlastitom iskustvu mijenja perspektiva cijele tvoje situacije. To su ova prva 3 poglavlja. U detalje govori koja je razlika kad ste u jednom ili drugom. I zatim iz tjedana u tjedan vas vodi, malo se oslanja na ovu kognitivnu terapiju, malo nešto iz stress reduction, ali zapravo to nije ni bitno, jer zapravo svi ti programi koji su kasnije prilagođeni modernim ljudima crpe iz ta dva i rade neku kombinaciju i nekog vlastitog iskustva autora programa. Dakle, buđenje iz autopilota. To je onako prvi korak. Da osvijestiš koje su to prvo automatske misli koje ti padaju na pamet, koji ti to automatizmi vode svaki dan. Stani u svijesti. Udahni, vježbe disanja su nešto što se stalno ponavlja, ali ne u smislu relaksacije. Kada se osvješćuje disanje ovdje, onda nekad jesi relaksiran, nekad fakat nisi. Samo svijesti kako dišeš i budi sa tim, osjeti ga. Čim počneš razmišljati o njemu, vrati se na osjet. I ono što se može uvijek uvesti je usporiti disanje. Disanje je zapravo jedina funkcija koja je svjesna i nesvjesna. I to je zapravo jedina funkcija koju možemo svjesno manipulirati i tako utjecati na autonomni živčani sustav. Ali to treba raditi na ovaj puno svjestan način. Ako sam uznemiren, diši, a ono film u glavi ide sam tako, onda to neće imati taj efekt. Ali ako već imam neko iskustvo, to ono što utiskujemo u svoj mozak, ta iskustva, i baš zato što vježbamo, lakše ćemo to vratiti, uđeš i produbiš dah. I onda ga produbiš još malo. Ja sam inače astmatičar, pa mi to onako nekada čisto na fiziološkoj razini zna pomoći. Uspori. Koliko god možeš. Uspori. Možeš i zaspati, ali to je isto u redu. To je isto u redu. Iako, kad se vježba mindfulness, se često puta dogodi da zaspiješ, ali onda nije mindfulness. Kada vježba, onda si budan, onda ti je sve jasno što se u tebi događa. Da. Jer i što se još događa ako te uznemiruje neka priča, a imaš to iskustvo sa usporavanjem disanja, lakše izađeš iz te priče, lakše uđeš u sam osjet disanja i onda možeš zaspati. U drugom tjednu se radi sa tijelom. U trećem tjednu, recimo u ovom programu, on se zove Miš u labirintu, jer govori o jednom eksperimentu koji jasno pokazuje kako raspoloženje utječe na naše misli i donošenje odluka. I kako je važno zaista imati naučiti osvješćivati taj svoj unutarnji barometar i znati gdje si. U četvrtom tjednu nas uči kako
recimo, on je preveden kao bijeg iz žrvnja glasina, zapravo je, mislim da bi bilo adekvatnije iz žrvnja misli. Zaista nas uči kako misli početi promatrati kao događaj u umu. Ajde sad probajte samo osvijestiti zvukove. I samo slušate. Koliko su glasni, koliko su različiti, iz kojeg smjera dolaze, da li se prekrivaju, ima li razdoblja tišine. Svijestite i da li ih interpretirate. Probajte najbolje što možete samo pustiti da zvukovi dolaze i odlaze bez ikakvog napora. Čujete što čujete i samo osvješćujete što dolazi do vaših uši. Kako je to iskustvo? Samo slušaš. Svježom se na isti način počnemo odnositi prema vlastitim mislima. I odlučimo kojima ćemo vjerovati, kojima nećemo. Dakle, to je 4. tjedan. Vrlo važan dio, to je u 5. tjednu, je suočavanje s nevoljama. Vježbe su ovdje dosta kraće, 10 minuta uglavnom. Dakle, slušajući te vježbe, ti naprosto naučiš prepoznavati neke neugodne emocije u sebi. Naučiš i prepoznavati u tijelu, dakle, vlastito iskustvo i naučiš biti s tim. Vidiš da možeš. Jer inače, kad smo na autopilotu, ako se javi neka neugodna, prva je reakcija da se auto odmakne. A to je funkcionalno jedino onda ako je neugodno nešto što te ugrožava. Ne, naravno, u redu da se makne. Ali ako je tu zabrinutost zbog istinski teške situacije, on se boksa do sutra, to je i dalje tu. A kada su u pitanju ugodne emocije, onda onako nekako prijanje, želimo to zadržati, želimo da to traje. Mindfulness nas nauči zapravo ući u to neko mentalno stanje sagranosti gdje ti je jasno da se ugoda i neugoda izmjenjuju i da ništa nije, ni po zakonu fiziologije, ništa nije trajno. Sve se to mijenja. I tako do kraja 8. tjedna i na kraju onako sasvim po tjednima prijedlozi kako vježbati i ideje kako to sve unijeti u vlastiti život. Sljedeća knjiga koja isto ovako zgodna za osobno vježbanje je knjiga o Sharon Salzberg i zove se Istinska sreća. Sharon Salzberg je zapravo učiteljica meditacije koja dolazi iz ovih istočnjačkih tradicija, ali cijelo njeno učenje je vrlo prilagođeno zapadnjačkom načinu učenja i programi ovi o koji sam ja do sada opisivala, zapravo puno toga se prekrivaju s ovimi. I ova njena knjiga Istinska sreća je program od 4 tjedna. Ova knjiga je staro izdanje pa nema zvučni zapis. Ja sam našla novije izdanje i zvučni zapis na internetu pa sam ga tu stavila na... Kako ovo snimano, onda će
negdje ću ja već staviti ovu prezentaciju da se to može naći. Dakle, postoji zvučni zapisi. Dakle, ona zapravo kroz 4 tjedna vodi kroz sve ovo na jedan sličan način, kako sam vam ja rekla, sa kraćim vježbama i govori o meditaciji s pozicije na način da prvo vježbaš usredotočavanje, odnosno koncentraciju, zatim se orijentiraš na tijelo, zatim na emocije koje su kao kombinacija misli i emocija i na kraju na odnose, i to je nešto gdje ona strašno puno radi, to se na englesku zove loving kindness. A mi smo to prevodili sa dobrohotnost, dobrostivost. Ovdje je prevedeno kao dobrostivost, a mindfulness je u ovoj knjizi se prevodi kao pozornost. Ja sam to zapravo pojednostavila i nazvala dobrota i dobra namjera. Dakle, što znači za mentalno zdravlje kada se u odnosima njeguje dobrota i dobra namjera? I mogla bih vam sada kao vježbu pokazati zapravo kako izgleda u praksi ta meditacija koja se koristi. Imaju je i ovi drugi uklopljeno na kraju kada se koristi u njegovanju odnosa. Pa ćemo sad napraviti kao vježbu. Dakle, sjednite onako ugodno. Osvijestite položaj tijela koji je vama ugodan. Osvijestite doticaj tabana sa tlom. Doticaj tijela sa stolicom. Možete osvijestiti disanje, tamo gdje vam je to najugodnije. To može biti strujanje zraka u nosnicama, pomicanje prsa ili pomicanje trbuha. Osjetite to svoje disanje. I sada prizovite sjetite se neke svoje dobre osobine ili nekog dobrog djela. Nečega zbog čega ste zadovoljni i ponosni na sebi. I recite u sebi, ponovite u sebi ovu rečenicu koju ću ja sada vama reći. Budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i mirno. I neka sve misli i osjećaji koji se javljaju dok to sebi ponavljaš, slobodno teku, ili oni ugodni ili neugodni, i neka jednostavno dolaze i odlaze dok sebi ponavljaš. Budi dobro, neka te služe zdravlje i sreća, živi lako i u miru. I neka ta dobra želja dođe do svake stanice toga tijela. I još jednom reci sebi, budi dobro, neka te služe zdravlje i sreća, živi lako i u miru. I sada prizovi u nekoga ko ti je drag, prijatelj, poznanik, član obitelji, nekog s kim voliš biti i s kim se dobro osjećaš. Vizualiziraj tu osobu, usmijehni joj se i reci joj, budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i u miru. I neka taj dobar osjećaj, tvoje dobre namjere, prožme tebe i neka zrači i dotakne tu osobu dok je ponavljaš, budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i mirno. I neka ta dobra želja dođe do svake stanice njezina ili njegova tijela. I sada se sjeti neke neutralne osobe. Nekoga koga susreće, svi samo površno poznaješ. Vizualiziraj tu osobu, usmijehni joj se
i reci joj, budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i mirno. I neka te taj dobar osjećaj, tvoje dobre namjere prožme i neka zrači i dotakne tu osobu dok je ponavljaš. Budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i mirno. I neka ta dobra želja dođe do svake stanice njezina ili njegova tijela. I sada se sjeti neke osobe s kojom imaš nesporazum, trenutno ili duže vrijeme. Neko tko te ljuti ili uznemirava, ili jednostavno nemaš dobro iskustvo s tom osobom. Vizualiziraj tu osobu, osmijehni joj se i reci joj, budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i mirno. I neka te taj dobar osjećaj, tvoje dobre namjere prožme, izrači i dotakne tu osobu dok je ponavljaš. Budi dobro, neka te služi zdravlje i sreća, živi lako i mirno. I neka ta dobra želja dođe do svake stanice njezina ili njegova tijela. I sada vizualiziraj dobrobit, zdravlje, sreću, lakoću i mir kako cvjetaju tebi i iscijeljuju te i od tebe zrače prema osobi koja ti je draga, prema osobi koju površno poznaješ i prema osobi s kojom imaš teškoće. I svima poželi. Budi dobro, neka te služe zdravlje i sreća, živi lako i u miru. I vrati se u ovaj prostor i vrijeme i ponesi sa sobom taj osjećaj dobrobiti, zdravlja, sreće, lakoće i mira i nosi ga sa sobom kud god ideš i dijeli s drugim. Kako vam je ovo bilo pratiti? Jeste uspjeli pratiti ovako malo vam? Puno sam toga nabacala u malom vremenu. Možda izabrati osobu to je malo teže. Tako je, malo je teže. Ovo se vježba i ponavlja, kao i sve drugo. Obično dođe pred kraj tečaja. Ono što istraživanja pokazuju da vježbajući ovo, postaješ ti kako se ono kaže, pasivan, pa pristaješ na sve. Ne. Dobra namjera je zapravo dobar osjećaj, a ti isto tako znaš postaviti granicu, znači reći ne, znaš se oduprijeti, ali sa puno više mekoće i dobrobiti za sebe samog. Istraživanja pokazuju da to doista ostavlja traga kada se vježba i kada se tim tonom glasa obraćaš i sebi i drugima. To naprosto na jednoj fiziološkoj razini unosi jedan mir. Druga knjiga od Charles Sanders, ja je nisam čitala, Voli svoje neprijatelje. Ja ovako kad pročitam Voli svoje neprijatelje, da, nemoj mi. Ali zapravo je na tom tragu. Ti jesi neprijatelj, ja ću osuđivati neki, ja se neću slagati sa nečim što ti radiš, ja ću te čak i spriječiti u nečem što ti radiš, ja ću neke odnose prekinuti, ali nemam zlu namjeru. I to je ono što sam ja, što nosim u sebi. U tom je cijela poanta i zapravo govori o toleranciji, o opraštanju, više onako malo promišljanja. Je vam dugo. Žao mi je da ne iznesem sve što sam... Daniel Siegel. Ovo zaslužuje radionicu za sebe. Dakle, čovjek koji je kao liječnik i psihijatar skovao termin Mindsite, što znači pogled u vlastiti um,
I onda je, kad je to počeo razvijati, susreo se sa ljudima koji podučavaju mindfulness i spojio se s njima i onda se tu sad puno stvari prikriva. Ali on zapravo kao znanstvenik, kao liječnik, kao praktičar, kao psihoterapeut govori o tome koje kapacitete imamo kad naučimo promatrati vlastiti um. On je smislio ovaj model mozga. On je smislio jednu vježbu koju zove kotač svjesnosti, gdje zapravo te provede kroz sve to. I onda brdo knjiga napisao koji govori o tome kako to primijeniti najviše u roditeljstvu i podizanju djece. Knjige su prepune vrlo praktičnih savjeta, ali sve kreće od toga. Stani, osvijesti gdje si, sprijatelji se sa sobom, a onda kreni u komunikaciju. I mene je zapravo začudilo kako to da je on toliko prevođen i onda sam otkrila kako. Vlasnica Harfe, koja je izdavač svih ovih knjiga, je zapravo žena koja je prošla prvo neurolingvistično programiranje, a onda se u institutu Mindsight koji on vodi obrazuje već godina. Tako da je to iz nekakve zapravo privatne inicijative došlo do toga da su sve te knjige prevedene i stvarno su živo blago, ali njega ćemo ostaviti za sljedeću godinu. Knjige za djecu, sve ih je više. Ovo što sam našla u našoj knjižici Ovdje zemska, to je zapravo jedna učiteljica Tamara Vučković koja očito ima doticaja sa ovim načinom podučavanja i napisala je ova slikovnica koju sam je našla, vjerojatno ima više toga, govori zapravo o tome kako ovaj jednorog vodi dječaka koji čeka, gdje će od njega dobiti, gdje će to biti super, a zapravo je super bilo sve ovo. Ali je to njemu promaklo. Druga knjiga je isto iz Harfe, Diši kao medo, niz vježba jednostavnih gdje djecu uče osvješćivanje. Kad smo ovo radili sa učiteljima, učiteljicama iz osnovne škole, mislim, brdo toga što inače rade sa djecom su ove vježbe. Međutim, ako je radiš zato, misleći da ih trebaš umiriti, da je to samo relaksacija, onda ne kužiš, zapravo ne ulaziš na ovoj tjelesnoj razini u taj harmonični odnos o čemu priča Daniel Siegel. Dakle, ako imaš vlastito iskustvo vježbanja pune svjesnosti, onda recimo igra poput ove, znate onu igru sa kišom? Kada grupa ljudi proizvede zvuk kiše. Hoćemo napraviti? E sad, ali kad je radiš tako da sam počneš tako puno svjesno slušati, onda svi uđemo u te zvukove. Dakle, radi se tako zapravo da je trebalo ići u krug. Da, ali onda ćemo sad samo onako, probajte svi skupa za mnom raditi i samo slušati kakav mi to zvuk proizvodimo. I samo mijenjate pokrete onda kad ja promijenim. Učiš u razred, napraviš ovu djecu i ako ti to čuješ, ako ti osjetiš tjelesni mir koji ti može donijeti samo slušanje, jer si izašao iz one priče, šta si se nasjetirao prije u zbornici, to se zapravo, Daniel Siegel o tom govori, o tim srcalnim neuronima, se na razini fiziologije prepoznaje, emocije su zarazne. Sljedeća knjiga, Vježba razvoja emocionalne inteligencije. Daniel Goleman je suautor.
Živi mindfulness. Mislim, ja sad neću. Dakle, šta je emocionalna inteligencija? Prepoznati svoje osjećaje, prepoznati osjećaje. Ja ne volim riječ kontrola emocija, ti ne možeš kontrolirati kako se osjećaš, a možeš upravljati s tim. A što je mindfulness nego to? Dakle, to se toliko prekriva sa emocionalnom inteligencijom koja je, ali pričati o emocionalnoj inteligenciji samo kao konceptu, a ne spustiti na razinu vlastitog iskustva je totalno drugčije, a ovo je ovako, kad ideš s pozicije mindfulnessa, onda je totalno drugačije. I ima tu knjiga, to sam je jutros otkrila, Goldie Hawn, 10 minuta pozornosti. Zapravo, 10 mindful minutes. Ona je pokrenula, to je ona glumica, ona je pokrenula cijeli jedan projekt gdje, nisam vidjela knjigu jer sam jutros tek vidjela, ali u knjižnici je ima. Dakle, isto brdo vježbi za djecu. Ovo su knjige koje govore o mindfulnessu iz budističkog aspekta, koje sve su u ovoj knjižnici. Autor kojeg ćete često susreti ako se bavite mindfulnessom je Matthieu Ricard. Njega su zvali najsretniji čovjek na svijetu, jer on je jedan od prvih tih meditanata koji su znanstvenici, to na ovoj slici Richard Davidson ga stavlja za funkcionalnu magnetsku rezonanciju. I kod njega su zapravo uočili da mu je lijevi, prefrontalni, veći nego kod prosječnih ljudi. On je stalno sretan. Zapravo, i on, tu je ta jedna njegova knjiga, i Thich Nhat Hanh, on je nedavno umro, to je jedan vijetnamski budistički svećenik, bio je čak predložen za Nobelovu nagradu za mir. Njegove knjige su jednostavne, pitke, i on upravo uči to jednostavnosti, ulaženja u sadašnji trenutak sada. Pemu Šondru nisam čitala, ona mi onako negdje čeka, ali mi je bilo drago da sam vidjela da je tu u knjižnici, isto govori o tim stvarima, ali s pozicije onako, ovo je onako za neko dodatno čitanje koga to zanima. Ovo je još knjiga iz budističkog aspekta. Ova knjiga kako pripitomiti divljeg slona je zapravo niz vježbi koje se jako mogu povezati sa mindfulnessom. Ovu meditaciju sabranosti u svakodnevnom životu nisam čitala i Mihajla Pažanina sam sad otkrila, to je čovjek koji ima svoj budistički centar u Rijeci i neke knjige gdje govori o mindfulnessu, ali ne iz pozicije vježbanja, nego više iz pozicije tako promišljanja. I ovako za kraj, ja se nadam da nisam previše odužila, za kraj, 10% sretniji, to je knjiga koju ćete isto naći u knjižnici, napisuje Dan Harris, on je novinar koji je bio sve, samo ne čovjek koji će meditirati, bio uspješan novinar, ratni izvjestitelj, vrlo mlad, doživio, to se na YouTube se vidi taj trenutak gdje on doživlja panični napad pred kamerama. I to ga je tako zdrmalo da je počeo meditirati, počeo o tome učiti i napisao svoju osobnu priču. Kaže, ako ništa drugo, bit ćete 10% sretniji. Ali je čovjek koji je zapravo imao je iz sredstava, poznavao ljude i našao se na poziciji da je mogao zapravo to svoje iskustvo prenijeti ogromnom broju ljudi. Napravio aplikaciju koja se zove 10% sretniji, pokrenuo podcast gdje zove onako baš ljude da razgovara s njima i napravio jednu seriju crtića koji na vrlo onako jedan pitak i jednostavan način govori o tome što je mindfulness. Pa ću vam pustiti taj crtić. Neće. Vodič za početnike, može se naći na YouTube. Zapravo sve ove bitne elemente za početnika, šta treba znati, je sažeo jedan simpatičan crtić od 3 minute. I ima puno takvih crtića. Dan Harris se zove, njega možete naći na YouTube. I za kraj. Ne još za kraj. Samo najava da nakon ovog predavanja u odjecima tjedna psihologije na ovom istom linku online
Sljedeći tjedan i tjedan iza toga, u utorak i u petak u 19 sati ću ja biti na Zoomu i naprosto pokazati kako se to vježba. 4 jednosatne radionice kao demonstracija kako se to vježba. Možete se priključiti, malo ćemo napraviti vježbanje, onda ćemo razgovor o vježbanju, naprosto da vidite kako to izgleda na praktičnom jednom tečaju. I ovi linkovi su neke mogućnosti učenja u Hrvatskoj koje se meni čini zaista ok. Sada je to sve dostupnije, a pogotovo zato što ide i online. Gotovo svi sad nude online i potpuno je ok online, može se. Prvo je Udruga za kognitivno-behavioralnu terapiju, oni su zapravo prvi počeli mindfulness predavati. Onda je od kolegice Barbarić KBT opcija se zove njezina firma. Ona je zapravo pionir učenja mindfulnessa u Hrvatskoj, ja bih rekla Dragica Barbarić. Onda je Udruga Mindfulness Hrvatska koja jedan dio programa radi na engleskom jer imaju ljude iz Engleske, ali se sve više uključuje i na hrvatskom. Mindfulness Centar Split je jedna naša mlada kolegica, psihologinja, koja je doktorirala 2 puta negdje u Europi na temu utjecaj mindfulnessa na ekspresiju gena. Ona mene baš fascinira. I sada je dobila nagradu Marie Curie stipendiju za 2 godine u Amsterdamu biti i nastaviti istraživanja na tu temu. Ja mislim da će ona donijeti razliku u ovoj zemlji u podučavanju mindfulnessa. Onda je Lar Mindfulness, to je jedna mlada kolegica koja nije iz humanitarnih struka, ali je totalno preokrenula svoju karijeru, obrazovala se vani i to sad radi kao privatna inicijativa. I čini mi se da je to ono isto baš da se može naučiti. I zajednica, Udruga zajednica, tečaj koji vodim ja. I za kraj. Pa da, ne znam. Bilo je, ali ne toliko, da. Da. I za kraj, mislim kad sam vidjela na izložbu Cesarića, mislim pa mindfulness je stvarno svugdje. I ovo sam otkrila u sam pjesmu, zapravo se i ne sjećam iz srednjoškolskih dana. Za popudbinu. Još nikad nije stari kesten uživao u sjaju danjem, ko jutros kad je cijelo jato vrabaca zaživkalo na njem. Prenaseljene su mu grane, u krošnji mu je čudna vreva, 1000 malenih života na njem se prepliče i pjeva. Možda ćeš ipak, rekoh sebi, još radost osjetiti što jesi, tu svijetlu popudbinu ptičju na neizvjesni put ponesi. Eto, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste poslušali.